Dobra večer u Dnevniku televizije Herceg Bosne. Evo što smo izdvojili za večeras. Sve odluke Središnjeg izbornog povjerenstva su upitne jer su njegovi članovi izabrani na nezakonit način, poručio Bariša Čolak. U federaciji danas 18 novih slučajeva zaraze. Novo žarište postao Tešanj s više od 20 oboljelih u nekoliko dana. U Hercegovačko-neretvanskoj županiji već 4 tjedna nema novo zaraženih. Doktor Jurica Rapović upozorava kako ne postoji korona-free zona sve dok traje pandemija. U Sarajevo stigla donacija iz Dubaija s istim tipom respiratora koje je uvezla Srebrna malina. Ministrica Turković tvrdi da ne zna o kojim je aparatima riječ. Srednja škola Busovača proslavlja 40. rođendan. Članovi Središnjeg izbornog povjerenstva izabrani su na nezakonit način, poručio je Bariša Čolak nakon sjednice Ustavno-pravnog povjerenstva Doma naroda državnog parlamenta. Prokomentirao je i novac od MMF-a koji stoji na računu Središnje banke, poručivši kako postoji precizan sporazum o njegovoj raspodjeli koji se sada dovodi u pitanje. Dolazi do velikog upitnika na svaku njihovu odluku zapravo. Nisu samo nelegalni, nego su i nelegitimni. Kad to kažem, onda isključivo mislim na naše pozitivno zakonodavstvo, mislim na izborni zakon, ali jednako tako i mislim i na Ustav Bosne i Hercegovine. Tu je povrijeđeno niz zakonskih propisa. Što je sa onima koji su se prijavili ili su se htjeli prijaviti na raspisani natječaj, gdje je njihovo pravo, bez obzira što ispunjavaju uvjete, jesu li oni diskriminirani ili nisu? Evo, to je jedno od velikih pitanja, mada damo odgovor unaprijed. Dakle, što se tiče samog prolongiranja izbora, dakle, oni su se pozvali na jedan članak izbornog zakona. Svi smo mi pismeni, tu ne treba biti veliki pravnik. Uzmite izborni zakon, uzmite članak 14.2, stavak 2 i 3 i samo pogledajte. Dakle, na šta se pozivaju? Nije moguće, uopće nije moguće, dakle, pomjerati izbore koji nisu niti održani. Tvrditi kako su problem sad kantoni ili županije, kao da oni već nisu u ustavno-pravnom sustavu Bosne i Hercegovine. Dakle, pa ne može niko bilo što raditi, mijenjati bez promjene ustava. Imputirati nekome da na taj način želi stvarati nekakav, ne znam, novi institucionalni entitet u federaciji, a mislim to je stvarno ravno naučnoj fantastici. A zbog neraspoređenog novca od MMF-a, vlada Republike Srpske pokreće tužbu protiv guvernera Središnje banke BiH Senada Softića. Potvrdio je to Milorad Dodik, dodavši kako je njegova stranka spremna za izbore i da nemaju ni jedan problem za njihovo održavanje, te da je zastoj nastao zbog nelegitimno izabranog Središnjeg izbornog povjerenstva. I ukoliko ta centralna komisija ostane, onda to pretenduje da izbori budu nelegalni. I u tom pogledu, naravno, mi smo veoma dobro razumjeli da izbori trebaju sa stanovišta naše političke odluke biti održani. Mi ćemo podržati sve aktivnosti u Savjetu ministara za odobravanje sredstava da se lokalni izbori održe. Čim ta odluka dođe od strane ovlaštenih predlagača, naši članovi Savjeta ministara će to podržati. Ali je jasno da očigledno nema saglasnosti, kao što nema saglasnosti, ni oko ove famozne priče oko MMF-ovih sredstava, koja već pravi određene značajne probleme. Dakle, želim da obavijestim javnost da je Republika Srpska već stigla na naplatu prve rate kamata na osnovu odobrenog toga kredita, a mi još taj kredit nismo, odnosno sredstva MMF-a nismo dobili. Zato će vlada već sutra na sjednici, je li tako sutra,
doneće odluku da tuži guvernera Centralne banke koja sporava realizaciju, jer guverner Centralne banke ima sve neophodne papire koje je imao inače u sličnim okolnostima kada se povlačila sredstva MMF-a. Mjesec i dva dana nakon što je došlo 80 kineskih respiratora, danas je stigao i ostatak medicinskih aparata koji su plaćeni 10,5 milijuna maraka. Upravo danas ističe i dozvola za uvoz medicinske opreme kompaniji Srebrna malina, tako da je pošiljka došla u posljednji trenutak. Što će biti s respiratorima još se uvijek ne zna, jer je i dalje nepoznato hoće li uvoznik imati financijska sredstva da plati PDV, kako bi respiratori mogli izaći iz carinskog nadzora. Predstavnici Federalne uprave civilne zaštite i vlade federacije danas nisu bili u Sarajevskoj zračnoj luci kako bi dočekali 20 respiratora za koje je vještačenjem utvrđeno kako nisu namijenjeni za upotrebu na jedinicama intenzivne njege. Vlasnik firme Fikret Hodžić javno je kazao da nema novca da plati PDV, te tražio od suda BiH da mu se odobre sredstva kako bi izmirio obveze. No to se nije dogodilo i sredstva će biti blokirana do okončanja postupka, priopćeno je ranije iz tužiteljstva BiH i SIPE. Sigurno da će i ovih 20 respiratora biti predmetom istrage, te se očekuje da u idućim danima ova afera dobije i službeno osumnjičene osobe. U proteklom razdoblju izvršeni su pretresi i prostorija Vlade Federacije, Federalne uprave civilne zaštite, Srebrne maline, Zavoda za javno zdravstvo Federacije i Privredne banke, iz kojih su izuzeti dokumenti koji bi trebali pomoći u rasvjetljavanju ovog slučaja. A u Sarajevsku zračnu luku danas je s medicinskom opremom sletio i zrakoplov iz Dubaja. Riječ je o donaciji Ujedinjenih Arapskih Emirata, a u kontingentu se nalazi i 40 respiratora. Bila bi to vrijedna pomoć našoj zemlji da nije riječ o istom tipu aparata koje je uvezla Srebrna malina. Tijekom svog obraćanja ministrica vanjskih poslova Bisera Turković nije znala odgovoriti o kojem tipu je riječ, no novinarski fotoaparati zabilježili su identične oznake na kartonskim kutijama. Rečeno nam je da imamo 40 respiratora u ovome loadu koji je došao. Koja vrsta respiratora je, ja zaista ne znam i neću znati dok ne vidim spisak koordinacionog tijela, dok ne dođe na vijeće ministara Bosne i Hercegovine i onda će na tome spisku se pojaviti i koja je vrsta respiratora. Ona je više milionska. Procjenu će izvršiti koordinaciono tijelo i reći će nam koja je vrijednost. Znamo da je vrlo velika vrijednost, da je ona više milionska. Kolika je, vidjet će se kad se vide i koji su respiratori, koja vrsta, podvrsta i tako dalje, pa će se onda formirati cijena donacije prosto zbog daljnjih prijavljivanja i svega onoga što je potrebno da se napravi. Glavna tužiteljica BiH Gordana Tadić potvrdila je kako tužiteljstvo radi i na predmetima koji se odnose na javne nabavke i sve što je moglo ugroziti zdravlje i život ljudi za vrijeme pandemije. Ocijenila je kako će se pandemija koronavirusa i smanjen kapacitet rada tužiteljstva BiH najviše odraziti na predmete ekshumacija i ratnih zločina. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine u ovom periodu je radilo mnogo i radi na predmetima koji se odnose na javne nabavke, na sve ono što je moglo ugroziti zdravlje i život ljudi u Bosni i Hercegovini za vrijeme pandemije, naravno i sada. I mi imamo otvorenih predmeta na kojima radimo, a također pratili smo svu tu situaciju i evidentirali prateći da vidimo kako će se dalje situacija odvijati. Dakle, tužiteljstvo Bosne i Hercegovine je bilo posvećeno radu na predmetima koji su odnosili na zdravlje i život ljudi, a posebno rigorozno na one gdje se iskorištavao novac građana Bosne i Hercegovine. Međutim, kažem, ja sam na to upozoravala ranije. Mislim ipak da treba odati priznanje svim zdravstvenim većini zdravstvenih radnika, pa moramo reći i svih onih koji su u ovom vremenu aktivno radili, jer ovo je situacija koja je snašla skoro sve zemlje u svijetu. Mnogi su se teško snašli u tome.
Kako bi se u potpunosti pokrenuli svi procesi koji su zbog pandemije bili u zastoju, potrebno je ukinuti stanje nesreće u federaciji, poručeno je s video sastanka Dragana Čovića sa dužnosnicima HDZ-a, zakonodavne i izvršne vlasti Federacije BiH. Istaknuto je kako se stanje normalizira i da se životni tijek mora nastaviti, ali naravno uz nužni oprez i mjere socijalnog razmaka. Prilikom video sastanka analiziran je rad, odluke, aktivnosti i mjere koje su poduzete u cilju suzbijanja i sprječavanja koronavirusa, te kako se ukupna situacija odrazila na zdravstvo, gospodarstvo i funkcioniranje žitelja. Dužnosnici su kroz raspravu istaknuli kako se gospodarstvo mora dodatno posvetiti kako bi se u potpunosti pokrenuli svi procesi koji su zbog pandemije bili u zastoju. Komentirana je zdravstveno-epidemiološka situacija koja je ocjenjena stabilnom. Dužnosnici su naglasili kako bi bilo važno pokrenuti inicijativu za ukidanje stanja nesreće u Federaciji BiH uz naglasak na pridržavanju mjera socijalnog razmaka. Stanje se normalizira, životni tijek se mora nastaviti, ali se mora biti na oprezu, zaključili su sugovornici. Komentirana je aktualna politička situacija u Federaciji BiH. Dužnosnici Zastupničkog i Doma naroda Parlamentarne federacije BiH te ministri u vladi Federacije BiH naglasili su važnost političkih aktivnosti. Mora se polako vraćati normalnom načinu rada, pokretati nove inicijative i odluke te ublažavati sve posljedice pandemije. Nakon video sastanka s dužnosnicima s federalne razine, održan je sastanak koordinacije dužnosnika HDZ-a BiH s državne razine. Razmijenjene su informacije o potezima državne razine vlasti kako bi se spriječili svi negativni utjecaji u novonastaloj situaciji. Naglašeno je kako se mora osigurati proračunska stabilnost svih nižih razina vlasti uz oporavak svih subjekata koje je utjecaj pandemije koronavirusa pogodio. Osiguranje normalnog života ljudi i funkcioniranje institucija moraju biti osigurani u što skorijem vremenu. Dužnosnici su iznijeli stavove o funkcioniranju Parlamentarne skupštine i Vijeća ministara iz svojih nadležnosti. Aktivnije zajedničko djelovanje svih dužnosnika HDZ-a BiH pri rješavanju 14 zaključaka Europske komisije koje stoje pred Bosnom i Hercegovinom iskazan je kao prioritet. Za ispunjavanje obveza moraju biti uključena isključivo za to nadležna tijela, Vijeće ministara i Parlamentarna skupština BiH. Iskazana je potreba ukidanja kriznih stožera kako bi se završilo stanje nesreće, te sukladno tomu sva pitanja rješavala kroz zakonodavnu i izvršnu vlast. Prema podacima Federalnog zavoda za javno zdravstvo u posljednja 24 sata u federaciji je potvrđeno 18 novih slučajeva zaraze, od čega je čak njih 14 iz Tešnja. U Republici Srpskoj 3 su novo zaražene osobe, 10 ih se oporavilo, a jedna je preminula. Kad je riječ o federaciji, novi slučajevi zabilježeni su u Zeničko-Dobojskoj i Tuzlanskoj županiji. Na području federacije do sad je ukupno testirano 35.520 uzoraka, a COVID-19 potvrđen je kod 1042 osobe. Zaključno s današnjim danom oporavilo se 927 pacijenata, a 13 pacijenata oporavilo se u posljednja 24 sata. Trenutačno su aktivna 76 slučajeva, a do sad je zabilježeno ukupno 39 smrtnih ishoda. Posljednji podaci pokazuju kako je virus još uvijek tu i da nastavljamo živjeti u okolnostima stalne prijetnje, te stoga moramo biti oprezni i pridržavati se propisanih mjera osobne zaštite koje su i dalje na snazi. Održavanjem fizičke udaljenosti, nošenjem maske, izbjegavanjem većih okupljanja uz smanjen broj i oprezno širenje mreže kontakata uz često i temeljito pranje ruku i održavanje osobne higijene, mjere su kojima možemo spriječiti širenje koronavirusa. Odgovornim pridržavanjem propisanih mjera i preporuka štitimo sebe i druge, poručuju iz kriznog stožera Federalnog ministarstva zdravstva. U Hercegovačko-neretvanskoj županiji već 4 tjedna nema novo zaraženih, a prije tjedan dana otpušteni su posljednji pacijenti iz mostarske COVID bolnice. Doktor Jurica Rapović ističe kako je situacija povoljna, ali da nema mjesta prevelikom opuštanju, jer sve dok traje pandemija ne postoji takozvana korona-free zona. S doktorom Rapovićem razgovarao je kolega Tihomir Šutalo. Kako je trenutačno stanje ovdje u COVID bolnicu u Mostaru, ali općenito u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, pitaćemo gosta profesora dr. Jurica Rapovića. Evo, dr. Rapović, dobar dan, dobrodošli u Dnevnik televizije Herceg Bosne. Kako je trenutačno stanje ovdje u COVID bolnici? Dobar dan, dobar dan vama i vašim gledateljima. Dakle, evo već razmjerno povoljno
stanje što se tiče COVID-a u našoj županiji već 4. tjedan. Praktično nemamo evidentirani COVID-19 bolesnika, a već evo gotovo tjedan dana u našoj bolnici se ne liječe COVID pozitivni bolesnici. Situacija je na neki način konzervirana, a u svakom momentu dakle pripravna. Ako bi došlo do eskalacije u smislu nekog epidemiološkog repa, stvaranja repa u našoj županiji, da se može aktivirati i liječiti takvi bolesnici. Ono što je dobro i povoljno za nas žitelje u Hercegovačko-neretvanskoj županiji jeste da, evo, vidite da su mjere pomalo relaksirane, da je se život u Mostar vraća i evo, nadati se da će biti bolje i u narednom periodu, ali moramo biti vrlo oprezni. Bez obzira što mi nemamo u županiji ni jednog slučaja zadnjih 4 tjedna, importirani slučajevi su lako mogući, poglavito iz drugih pogođenijih zemalja, trenutno iz Europe, i turisti koji će doći, vjerovatno i naši državljani koji se vraćaju ili na godišnji odmor ili koji su ostali bez posla u Europi. Evo možemo reći, doktore, da se stanje stabiliziralo. Neke prognoze govore da bi se virus mogao pojaviti ponovno na jesen. Kakva su vaša razmišljanja po tom pitanju? Gledajte, u cijeloj Federaciji Bosne i Hercegovine je bilo negdje oko 1025 slučajeva sa danom današnjim. Još imamo nekakvih sporadičnih lokaliziranih epidemija COVID-a u Bosni i Hercegovini, u Zeničko-Dobojskoj županiji. Koji je pod kontrolom. Međutim, ono što je bitno, da je situacija sada trenutno pod kontrolom i trebamo ići u nekakvo normaliziranje života, što se, nadam se, će se dogoditi naredni period kroz 6. i kroz 7. mjesec. Što se tiče prvog vala, mi možemo reći da je on pod kontrolom. Što se tiče drugog vala, na ovih 1000 oboljelih srazmjerno vrlo vjerovatno očekivati da će biti niska seroprevalenca, znači da će biti ispod 1 ili 2% kao i susjednoj Hrvatskoj broj onih koji su bili u kontaktu sa virusom, tako da drugi val je očekivan ukoliko dođe do njega. Dakle, i na ovim prostorima će biti vjerovatno ukoliko bude u okruženju. Ono što me muči osobno, trenutna situacija na južnoj hemisferi. U Brazilu se situacija pogoršava. Postoji mogućnost vraćanja COVID-19 u Australiju. Ako do toga dođe, trebamo računati da je tamo sada zima, odnosno hladnije razdoblje, i da će u pravilu taj COVID očito cirkulirati poput sezonske virusne bolesti, kao što je to slučaj sa gripom. E onda je zapravo bojazan da će doći do drugog vala i taj drugi val će biti upravo srazmjeran sa prvim, ako ne i gori, obzirom da će doći u zimsko doba kada je i gripa tu, kada će doći do i većih i žešćih komplikacija takvih bolesti. Udruženi dva patogena koja su respiratorna patogena sigurno da će doprinijeti i težoj kliničkim slikama i odnosno i veći broj smrtnih ishoda, ono čega se moramo pribojavati. Evo, doktore, nadamo se da do toga neće doći, ali ako dođe, prošlite sličnu situaciju prije neka dva mjeseca, tako da se nadamo da će biti što manje posljedice. A dobro, ovo je jedno po meni neobično iskustvo, sigurno da će nam dobro doći u kreiranju i planiranju sljedećih, ako dođe do drugog vala, i sljedećih nekakvih epidemioloških mjera. I sigurno da, mislim, mogu reći, sigurno neće doći do ovakvih drastičnih mjera u skoroj budućnosti. Ali naredna tri mjeseca moramo pomno isplanirati što bi nam se moglo dogoditi, kreirati nekoliko različitih scenarija i pripremiti različite oblike epidemioloških mjera. Da li će one biti drastične ovako kao što su bile proteklih dva mjeseca, to moram priznati, čisto sumnjam. Ali da će se morati malo više epidemiološka slika projicirati i analizirati, sigurno da ćemo to morati pomno zajedno sa našim susjedima zajednički određivati. I naravno, treba računati, i život mora ići dalje sa ili bez ove bolesti, ali što manje da bude inficiranih, onih koji su najugroženije kategorija, starija populacija i oni koji su sa kroničnim bolestima.
Danas je u Domaljevcu održano 11. po redu zasjedanje Skupštine Županije Posavske. Zbog specifičnih uvjeta i aktualne pandemije sjednica je održana u dvorani Hrvatskog kulturnog centra u Domaljevcu. Na dnevnom redu bilo je 11 točaka koje je za naš program prokomentirao predsjednik Skupštine Blaž Župarić. Na 11. sjednici Skupštine Županije Posavske, prvoj nakon stanke zbog pandemije koronavirusa, usvojeni su zakoni o pružanju besplatne pravne pomoći te o održavanju zajedničkih dijelova i uređaja zgrade. Sadašnjim zakonom su se stekli uvjeti da će stambene zgrade dobiti svog upravitelja, da će stambene zgrade na neki način imati voditelja koji će voditi računa o održavanju onih zajedničkih prostorija, da će imati svoj žig, da će poseban račun za uplatu sredstava, da će moći se vršiti etažiranje i sve ono što na neki način dolikuje u jednom takvom zakonu koji će sigurno u mnogome doprinijeti prije svega lokalnoj zajednici i onima koji su trebali voditi brigu o time, da tako kažem, zajedničkim prostorima i jedinicama. Do sada to nije bilo moguće, ovim zakonom će to biti realizirano. Osim novih zakona, usvojeni su izvještajni i programski dokumenti, a zastupnici su izrazili zadovoljstvo radom vlade u prošloj godini. Dakle, sve ono što je planirano je uglavnom i realizirano preko programa rada vlade. Isto tako, kad su u pitanju i financijski prihodi i rashodi, vlada se u prošloj godini ponašala domaćinski, pokušavala je pomoći sva područja svoga djelovanja, onaj dio koji je i ustavom i zakonima određen, naravno sukladno programu svoga rada, isto tako i mogućnostima. Zastupnici su visoko ocijenili rad bolničkih ustanova i naglašeno je koliki je značaj županijske bolnice u Orašju za područje Županije Posavske. Ono što je znakovito i što sam i sam istakao na današnjoj sjednici, a to je da naša zdravstvena ustanova županijska bolnica, dakle najviša ustanova sekundarne razine na području Županije Posavske, ulaže u kadrove, što je po meni najveća dobit od svega ostalog tu. Dakle, naši pacijenti su uglavnom zadovoljni radom naših zdravstvenih ustanova, prije svega županijske bolnice, što je pokazalo i ova dva mjeseca kad smo imali, stvarno mislim gdje se možemo i pohvaliti sa jako dobrim rezultatima vezanim za pandemiju COVID-19. Predsjednik vlade Đuro Topić zastupnike je upoznao i o epidemiološkoj situaciji koja je izrazito povoljna iz razloga što su sva tri pozitivna pacijenta izliječena, te je Županija Posavska u ovom trenutku korona free županija. Medijska i politička hajka oko mise u Sarajevu samo je nastavak dekonstituiranja Hrvata, poručio je predsjednik glavnog vijeća HNS-a Božo Ljubić gostujući u sinoćnoj emisiji Iz prve ruke. Govorio je o nadolazećim izborima u Republici Hrvatskoj, ali i o aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Na početku emisije Ljubić je govorio o provedenom mandatu u Saboru Republike Hrvatske te ističe kako je hrvatska javnost u Republici Hrvatskoj malo upoznata sa zbivanjima u Bosni i Hercegovini. Poslao jedno pismo na predsjednika vlade, predsjednika Sabora, na Hinu, na ministricu kulture, na Središnji državni ured za Hrvate iz Republike Hrvatske, gdje sam kritizirao pisanje hrvatskih medija, posebice izvješćivanje Hine, što je Hrvatska novinska agencija koja je pod ingerencijom Hrvatskog sabora, jer je zapravo izvještavano površno, često pogrešno, nažalost i pristrano na štetu Hrvata, gdje su hrvatski politički predstavnici prikazivani kao bad guys, loši momci, da se manje više reinterpretiralo izvješća političkog Sarajeva, a da je u izvješćima Hine zapravo Dodikova, separatistička politika imala u hrvatskim medijima preko Hine više prostora nego svi hrvatski politički predstavnici u Bosni i Hercegovini. Ljubić je komentirao ulazak u politiku Nine Raspudića i njegove supruge. Ono što će sigurno oni uvidjeti, da tako kažem, nije isto što sjediti na tribinama i posmatrati utakmicu i ući na sam teren, jer ja sam to sam, da tako kažem, doživio, ali sigurno oni su to izabrali i sigurno će onda suočiti se sa svim realnostima politike. Ljubić smatra kako je medijska hajka oko mise u Sarajevu samo nastavak dekonstruiranja Hrvata u Bosni i Hercegovini, a sve je započelo nametanjem Berijevih amandmana.
Dotaknuo se presude čiju apelaciju podnio Ustavnom sudu, a ona kao takva još uvijek nije izvršena. Ja ću tu ponoviti samo jednu rečenicu koja svakom onomu tko dvoji šta ta presuda znači, bjelodano pokazuje o čemu se radi. Dakle, u jednom dijelu jednog članka te presude Ustavnog suda kaže: legitimno predstavljanje koje mora biti utemeljeno na demokratskom izboru onih koje predstavlja i čije interese zastupa. I to na svim administrativno-političkim razinama. Nema ništa jasnije od toga da se tu radi, dakle, o izboru za Dom naroda, gdje mora biti apsolutno 100% hrvatski legitimitet i, da tako kažem, oko izbora člana predsjedništva. Ljubić ima viziju kako Bosnu i Hercegovinu urediti da postane funkcionalna država. Ja sam predlagao da je najbolje rješenje za Bosnu i Hercegovinu da se ona rekonstituira kroz 5 entiteta. To su 3 entiteta sa nacionalnom većinom, dakle jednog, drugog i trećeg naroda, distrikt Sarajevo kao glavni grad, da bi i Hrvati i Srbi na kraju kraja počeli osjećati taj grad svojim. Da se ne bi moglo dešavati ono što se sad dešava u Sarajevu, što je kardinal neki dan posvjedočio, da mu se vjernici žale kada dođe u instituciju, kad se susreću sa pitanjima na šalteru: zar ste vi još tu? Šta radite ovdje? Dakle, obraćajući se ljudima koji očito nose, prepoznaju kršćansko ime i prezime. Dakle, jedino činjenica da taj dio Sarajeva bude distrikt, može ponovo taj grad biti percipiran i kao hrvatski, i kao srpski, i kao bošnjački, tako dalje. Cijelu sinoćnu emisiju možete pogledati na našem službenom YouTube kanalu. U Srednjobosanskoj županiji trenutačno nema aktivnih slučajeva zaraze. Prema riječima tamošnjeg ministra zdravstva Ante Matića, pacijent koji je bio na respiratoru u bolnici u Novoj Biloj bio je negativan na 2 testa u 48 sati te je i službeno ozdravio. Osim o zdravlju, još će se dugo govoriti o posljedicama pandemije na različite sfere života, a neizbrisiv trag ostavljen je i u obrazovnom sustavu. Školska godina završava se online nastavom, a najveći izazovi su pred malim i velikim maturantima. Za sada nema maturalnih proslava, a srednja škola iz Busovače ovih dana proslavlja svoj 40. rođendan. Prije 4 desetljeća općina Busovača dobila je srednju poljoprivrednu školu. Prve godine djelovala je na kaoniku pri tamošnjoj osnovnoj školi, a godine 1981. preseljena je u novu sadašnju zgradu. Planovi su im bili obljetnicu svečano obilježiti, no do nekih boljih vremena zbog koronavirusa objavili su tek prigodan video spot. Znači, volim se našao, 40 godina u životu čovjeka je pola života, a kad je u pitanju naša ustanova, naša škola koja je uistinu zavrijedila puno duži vijek, nadam se da će to biti puno, puno duže. Sam način obilježavanja, nažalost, u ovoj situaciji koja nam se dogodila, ne samo nama, nego većem dijelu svijeta, pojavom COVID-19 ili popularnog koronavirusa, nije omogućila da mi proslavimo ovaj dan kako to stoji i kako bi trebalo. Danas srednja škola Busovača ima oko 300 učenika sa 10 zanimanja. Vrijeme nosi promjene, kaže ravnatelj Krišto. Tako su i oni prošle godine, prateći želje i potrebe svojih učenika, uveli mogućnost stjecanja novih zvanja. Pa smo uveli neke nove struke koje su se pokazali uistinu pozitivnim, od frizera koji smo nekad davno imali, pa kad su pitanje zanati, morate nekad i preskočiti, jer se napuni nekakav fond tih ljudi koji se tim bave. Znači, danas imamo frizer, imamo hoteliere, imamo automehančare, instalatere grijanje, klimatizacije, a ono što im se ponosimo jeste gimnazijalci naši koji nas uvijek onako povuku i kad je pitanje i ocjene sve ostalo. 77 ovogodišnjih maturanata bit će ispraćeno kao nikad do sad. Ranije to bio veliki događaj s defileom kroz grad. Uistinu mi je žao najviše upravo te generacije koja je jedna od najboljih generacija i baš njih to pogodi. Ne omalovažavam i ostaje naprotiv sve naše učenice, uistinu poštujem i hvala im što su bili te naše škole. Ali kažem, oni su potrefili tu neku generaciju da nemaju maturalne zabave. Ono što je ideja u budućnosti, vidjet ćemo kako zakoni odredi, kako se bude promijenila situacija u budućnosti, da pokušamo bar kad bude promocija diploma, kad bude dodjela diploma tim učenicima, ukoliko to dozvoli situacija, da napravimo bar neku skromniju maturalnu zabavu.
I dok se ispraća 40 naraštaj maturanata, škola se sprema i za upis novih učenika. Čekaju se napuci resornog županijskog ministarstva. Zanimanje za škole je onako relativno. Ono što je sad u zadnje vrijeme pozitivno da se više djeca baziraju nekakve zanate, a oni koji su želi nastav školovanje, to je opća gimnazija, imamo informatičku, matematičku, pa se orijentiraju u neke škole. Pozitivno priča jeste i sa prometnicima, našim tehničarima cestovnog prometa, i naravno uistinu mi je drago zbog ove prve generacije prizora koji su pokazali da uistinu ne moramo se brinuti kad su naše prizore u pitanju. I Busovača kao i cijela Bosna i Hercegovina susreće se s problemom odlaska stanovnika. To se svakako osjeti i u tamošnjoj srednjoj školi. No Krišto se nada kako će se i to u neko dogledno vrijeme promijeniti. Krajnji rok za nastavak nogometne Premier lige je vikend 13. i 14. lipnja, priopćili su iz Nogometnog saveza BiH. Da bi se donijela odluka o eventualnom nastavku ili prekidu sezone, čekaju se odgovori mjerodavnih entitetskih tijela, a iz saveza navode kako su do sada poduzete sve nužne aktivnosti te su ispoštovane preporuke UEFA i mjerodavnih tijela, što je preduvjet za organizaciju utakmica na BiH stadionima. S obzirom na različite informacije mjerodavnih kriznih stožera i različita tumačenja odluka o ublažavanju restriktivnih mjera, Nogometni savez BiH uputio je pisane zahtjeve prema mjerodavnim entitetskim tijelima kako bi mogao donijeti odluku o nastavku nogometne sezone. Kada se zaprime pisane odluke i odgovori o statusu mjera na okolnosti epidemije koronavirusa u našoj zemlji, Izvršni odbor Nogometnog saveza BiH promptno će djelovati i donijeti zvaničnu odluku o nastavku ili prekidu natjecanja koja se organiziraju pod okriljem krovne kuće nogometa u Bosni i Hercegovini, priopćeno iz Nogometnog saveza BiH. Navodi se kako su do sada poduzete sve neophodne aktivnosti, pravne radnje i procedure, te su ispoštovane preporuke UEFA i nadležnih tijela, što je preduvjet za organizaciju utakmica na BiH stadionima. Sve analize pokazale su da početak natjecanja iza vikenda 13. i 14. lipnja nije realno provediv zbog niza objektivnih razloga i natjecanje nije moguće nastaviti realizirati da bi se isto okončalo do propisanog roka 2. kolovoza koji je postavljen od UEFA, navode iz Nogometnog saveza BiH. Premier liga prekinuta je prije više od 2 mjeseca, nakon 22 odigrana kola. U trenutku prekida na ljestvici je prvo Sarajevo s 45 bodova, slijede Željezničar s 42 i Zrinski s 38 osvojenih bodova. Nakon ukidanja restriktivnih mjera, košarkaši Zrinskog konačno su dočekali povratak na parket i rad s loptom. Danas su odradili prvi trening, a mladu ekipu u ovome razdoblju trenirat će dosadašnji pomoćnici Ivica Petrić i Filip Novak. Nakon naglog završetka sezone, svi klubovi u najjačem rangu BiH košarke vraćaju se treninzima, i to većinom s mladim igračima. Takav slučaj i kod Zrinskog. 5 talentiranih prvotimaca od prošle sezone, kojima će se priključiti izlazni juniori, činit će ekipu koja će vrijedno raditi do početka 7. mjeseca. Ovaj period ćemo iskoristiti da radimo na individualnim tehničko-tačkim vještinama, budući da tokom sezone nemamo dovoljno vremena da se posvetimo tim aspektima košarkaške igre. U radu će sudjelovati ovosezonski mlađi prvotimci i juniori koji su ove godine izašli iz juniorskog staža. Sigurno se lijepo vratiti u dvoranu, raditi s loptom nakon nešto više od 2 mjeseca. Ostaje veliki žal što je sezona prekinuta tako, ali dobro. Imamo sada otprilike neka 2 mjeseca da se što bolje pripremimo, da radimo na svojim nedostacima. Zrinski je pod vodstvom trenera Nevena Nikolića ostvarivao dobre rezultate u protekloj sezoni. Momčad je završila na 7. poziciji. U sljedećoj sezoni klub se u potpunosti okreće mlađim igračima koji će činiti roster za iduću sezonu, a vjerujemo i još duži. Malo loši početak sezone, došlo je do promjene trenera. Na kraju smo uspjeli povezati neke pobjede protiv ovih konkurenata i završili smo na 7. mjestu, što osobno mislim da je dobar uspjeh. Plan je da se trenira do početka 7. mjeseca, kada ćemo opet otići na jednu pauzu. Neki okviran plan je da se da šansa mladim igračima iduću sezonu, budući da će još saveza su javili da će biti promjena što se tiče broja stranaca i broj ekipa koji ispada će se smanjiti. Tako da se stavi naglasak na razvoj mladih igrača.
i to je neki okviran plan. Pripreme standardno počinju sredinom 8. mjeseca. Mi svi radimo da izađemo na teren i da igramo utakmicu. To što se Liga proširila, to je super, mislim. Borac Banja Luka je ušao i Bosna, dva velikana, bosansko-hercegovačke košarke i sigurno će biti veliko iskustvo igrati na takvim terenima. Još nije poznato što će biti sa igračima kojima su istekli ugovori, ali jedno je sigurno. Zrinski će u sljedeću sezonu krenuti s pomlađenim i osvježenim igračkim kadrom. Toliko u Dnevniku, poštovani gledatelji. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri.